Hrvatsko kulturno umjetničko društvo Radost Cere. Pjevano i šetera kolo prvi je način zabave među ljudima prije pojave instrumentalne glazbe. Na našim prostorima pjevano kolo je tradicija koju svaki kraj mijenja na svoj način, a kroz ovu vrstu plesa opjevane su gotovo sve životne situacije. Plesalo se u svim prigodama, najčešće posle nedjelje mise. Često su ga plesale djevojke i mlade žene, a bilo je tu i momaka, pa su se kroz pjesmu opisivale razne situacije kao na primjer tajna ljubav, što će imati priliku vidjeti i čuti nešto kasnije. Kako slična manifestacija nikada ranije nije održana na našem širem području, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Radost Cera došlo na ideju organizacije spotre pjevanih i šetanih kola posadnika. S ciljem da se ovaj specifičan način izdržavanja sačuva od zaborava kao vrijedan dio kulturne baštine posadnika. Ove godine spotre se održava po prvi puta i to pod pokroviteljstvom Sisačko-moslavačke županije. Svega ovoga danas ne bi bilo da nije i predsjednice društva Radost Cera gospođa Jasenka Nošić, koju molim da se vrati. Evo, ja moram najprije ispraviti našu voditeljicu, mi je ona odlučila našu sve detalje, ideja nije bila moja, radili smo svi, ali ideja je naše voditeljice Marice Pribilović, jer ona uvijek ima dobrih ideja, pa nju pozdravite to zbog toga. Evo, dragi naši gosti i prijatelji, drago mi je što smo u ovakvom broju. Došli ste nam uljepšati današnji dan, naš pionirski ovaj poduhvat, pa ćemo vidjeti kako će se to odvijati. Ja se nadam da će preći to tradicionalno, u čemu imamo i podršku gospodina Florijana, nadam se da će nakon danas podrška i ostati. Uživajte svi kao što uživamo i mi svi u pjesmi i plesu, mislim da će vas imati lijepo, ugodno se osjećajte, uživajte, a poslije ćemo sve uživati. Ja bi riječ predala, pošto vidite da ja nisam govornik, imam ja i šalabahter tu, ja bi predala ovaj mikrofon gospodinu Florijanu da nam on, profesoru Florijanu, da nam to reći, da nam on nešto kaže o šetnim kolima, i da nam ovaj izbud pozvodio na našoj manifestaciji. Hvala vam. Dobar dan svima. Hvala na uvodu. Naša voditeljica je već puno toga rekla o šetanim kolima. Ja iskreno mislim da ja manje znam o šetanim kolima nego svi mi ovdje u dvorani, jer ta šetana kola su zapravo i dio kulturne baštine ovoga područja, ne samo ovoga nego šire. Reći ću samo da zaista pozdravljamo ovaj hvala jedan potres da se organizira ovakva manifestacija. Bitno je reći da je to po prepoznalo Ministarstvo kulture i financijski podržao ovaj projekt, a i nadamo se da neće ostati samo na prvoj ovakvoj priredbi, nego da stoji za dogodim prijavljeni dalje ovaj projekt i da će se dalje to održavati. Možda je samo potrebno spomenuti da Republika Hrvatska na listi nematerijalnih kulturnih dobara Republike Hrvatske ima 160 upisanih fenomena. Jedan je od tih fenomena su i šetana kola, kao nešto što je zapravo dio tradicijske kulturne baštine. Doduše, to su šetana kola Slavonije, međutim, evo, to bi nam zapravo trebalo da neki način biti štiklic i zadatak da zaštitimo šetana kola na drugim područjima, osobito ovdje na području Posavine, Banovine, Pokuplja. Na listi, u UNESCO-ovoj listi reprezentativno je kulturne baštine čovječanstva. Naša mala država je Republikovski, ima čak 19 fenomena zaštićenih. Nadamo se da će se sve primjer na projektom što je bitno reći za šetana kola? Šetana kola su zapravo nekada bila jedan od oblika društvene komunikacije. Dakle, nije to samo bilo plesanje i pjevanje u različitim prigodama, nego i oblik međusobnog razgovora, napjevavanja, ljubavnih izjava, ogovaranja,
žaljenja, žalovanja, tugovanja, a isto tako i oblik izražavanja zapravo svojih pjevačkih mogućnosti, jer oni pjevači koji su bili vodeći u tim kolima bili su tako uvjerni u svome kraju. Četvrta kola, osim na ovom području, pozdravljene su gotovo po cijele Hrvatske, radi su na Ljubicima, imamo i u Slavoniji i u Srijemu, poznata su i Mostarini, u Pokuplju, u Karlovačkom kraju, u Ljubici, u Dalmatinskoj zagori, a nisu nepoznati ni našim ostalim slavenskim narodima,